američka vojska nedavno je predstavila novu unaprijeđenu inačicu borbenog vozila pješaštva Bradley. Inačica M2A4E1 ponajprije ima izraelski aktivni sustav obrane Iron Fist Light, koji je prvenstveno razvijen za uništavanje ili barem ometanje nadolazećih protuoklopnih navođenih projektila i drugog pješačkog protuoklopnog oružja. Ovaj bi sustav potencijalno također mogao pomoći u obrani od sve veće prijetnje koju predstavljaju bespilotne letjelice, čije primjere intenzivnije gledamo svakoga dana tijekom sukoba u Ukrajini. Dronovi su već godinama dokazana prijetnja na bojnom polju i izvan njega, osobito vojnim i sigurnosnim snagama diljem svijeta. Teroristi ISIL-a u Iraku i Siriji su tijekom svojeg djelovanja u napadima koristili dronove koji su uključivali komercijalne dronove za kućnu upotrebu. Naglasak kod upotrebe dronova kao improviziranog sustava naoružanja upravo je njihov niski ulazni trošak nabave od nekoliko tisuća dolara, lakoća nabave kao i mogućnost masovne proizvodnje u jednostavnim i nezahtjevnim uvjetima. Sukob u Ukrajini postao je izvor dokaza o tome koliko čak improvizirane i naoružane bespilotne letjelice, a kamoli namjenski izrađeni dronovi, mogu biti učinkoviti protiv tradicionalnih vojnih ciljeva. Svakoga dana svjetski portali i video sadržaji prikazuju nove snimke na kojima su vidljivi dronovi raznih vrsta koje ukrajinske i ruske snage vrlo aktivno koriste. Dronovi s improviziranim bojnim glavama koji napadaju svoje ciljeve zabijanjem u njih pokazali su se posebno sposobnima uništiti i oštetiti tenkove i druga oklopna vozila i od istih se jako teško obraniti. Upravo zato pokazala se potreba za nabavu za sada ograničenog broja sustava Iron Fist radi integracije na vozila M2 Bradley. M2A4E1 je najmodernija verzija Bradleya sa visokom stopom preživljavanja na bojnom polju, upravo zahvaljujući integraciji aktivnog sustava obrane Iron Fist prema navodima proizvođača. Nova inačica vozila ima i poboljšani infracrveni ciljnik s visokom rezolucijom za ciljača koji se nalazi na prednjoj strani vozila i sustav za kontrolu klimatskih uvjeta u vozilu. Iron Fist Light se sastoji od 2 lansera sa protumjerama i 4 senzora postavljenih oko kupole vozila. Senzori, zapravo AESA radari manjih dimenzija, upareni su sa infracrvenim kamerama, a koriste se za otkrivanje ciljeva i praćenje istih od strane lansera koji se sami okreću na kupolama. Mali presretač s visoko eksplozivnom bojnom glavom se zatim ispaljuje na nadolazeći projektil ili raketu. Proizvođač Iron Fista je izraelski Elbit Systems, a američki General Dynamics je tvrtka koja obavlja integraciju ovog sustava na vozilo Bradley. Konfiguracija Iron Fista na inačici M2A4E1 značajno se razlikuje od prethodnih inačica koje je američka vojska testirala. Na ranijim fotografijama Bradleya opremljenog sustavom Iron Fist, koji je američka vojska prethodno objavila, prikazana je inačica sustava s drugom vrstom radara. Američka vojska je već duže vrijeme zainteresirana za dodavanje aktivnog sustava obrane na Bradley i već neko vrijeme pomno promatra sustav Iron Fist. Velika prepreka u prošlosti bio je nedostatak potrebne električne energije na ranijim varijantama A3 u svrhu podrške ovakvom sustavu. Upravo inačica M2A4, koja je predstavljena 2022. godine, ima novu pomoćnu pogonsku jedinicu koja je pomogla integraciji sustava Iron Fist. M2 Bradley jedno je od najvažnijih vozila u američkoj vojsci, koje omogućuje prijevoz pješaštva i pruža im znatnu vatrenu potporu. Od kraja sukoba u Iraku, američka vojska je radila na nadogradnji svoje postojeće flote Bradleya, a niz prijedloga tehničkih promjena pokrenut je od 2012. godine. Inačica Bradleya M2A4 dobila je tako novi pogonski sklop, instalirane su teške torzijske šipke i nadograđene gusjenice, poboljšani ovjest i novi amortizeri. Sva ovo poboljšanja dolaze sa snažnijim motorom koji poboljšava mobilnost i odziv u slučaju prijetnje. Ta su poboljšanja izvučena iz iskustava stečenog na iračkom bojištu. Prijašnji Bradley bili su previše usredotočeni na dodavanje oklopa, povećanje težine, što je rezultiralo smanjenom manevarskom sposobnošću na neravnom terenu i učinilo ga ranjivijim na improvizirana minsko-eksplozivna sredstva. Novo oklopno vozilo dobit će potpuno novi širokokutni vizir za vozača i novu komunikacijsko-informacijsku opremu koja će olakšati razlikovanje prijateljskih od neprijateljskih vozila, koji pojednostavljuje operacije i poboljšava sposobnost optimalne svijesti o situaciji. Bradley M2A4 poboljšan je novim komponentama za suzbijanje požara
i sustavom za zaštitu od improviziranih minsko-eksplozivnih sredstava kako bi se dodatno povećala sposobnost preživljavanja. Masa je 36,3 tone i može primiti do 10 vojnika, uključujući vozača, zapovjednika i topnika. A4 je opremljen novim 8-cilindričnim dizelskim motorom Cummins snage 675 konjskih snaga s novim hidrauličnim prijenosom što omogućuje ugradnju Iron Fista. Može se kretati maksimalnom brzinom po cestovnoj podlozi od 66 km/h s najvećim radijusom kretanja od 402 km. Oklop trupa pruža mu zaštitu od streljiva kalibra 14,5 mm. Zadržana je kupola sa ranijih inačica za 2 člana posade, kao i top Bushmaster kalibra 25 mm i protuoklopni sustav TOW. Razvijajući sposobnost lovac ubojica kroz prethodne inačice, Bradley u inačici M2A4 poboljšan je potpunom kontrolom paljbe pomoću novog središnjeg procesora podataka, podrške za dvostruko praćenje cilja i automatskog ciljanja. Od svog ulaska u operativnu uporabu 1981. godine odmah se proslavio svojim prestižem na bojnom polju. Svoju prvu masovnu upotrebu na bojnom polju doživio je tijekom operacije Pustinjska oluja 1991. godine, gdje je uništio i onesposobio veću količinu tenkova T-55 i tenkova T-72 iračke vojske. U dugom periodu svoje službe Bradley postupno zastarijeva, a nadogradnjom na standard M2A4 žele se ispuniti zahtjevi modernog ratovanja. Sredstva za modernizaciju prikupljena su kroz program donacije starijih Bradleya Ukrajini prema izvorima iz američke vojske. Nejasno je koliko Bradleya M2A4E1 kopnena vojska trenutno planira nabaviti i koliko će ih biti modernizirano. Osim dodavanja sustava aktivne zaštite na Bradley, američka vojska provodi program integracije sustava Trophy na svoje tenkove M1 Abrams. Nedavno je započeo proces modernizacije hrvatskih Bradleya u tvornici Đuro Đaković specijalna vozila. U sklopu modernizacije na vozila će biti ugrađena najnovija verzija topa Bushmaster kalibra 25 mm, najnovija verzija termovizije, komunikacijska oprema novije generacije i dimne kutije. Proces obnove će biti opsežan, a sastojat će se od remonta pogonskog sklopa vozila, ugradnje novih sustava naoružanja, bojenja i pregleda kako bi se osiguralo da sva vozila zadovoljavaju najviše standarde performansi. Modernizacija hrvatskih Bradleya na viši standard je itekako moguća u budućnosti, ugradnjom ovih novih sustava koji trenutno provodi američka vojska. Time bi hrvatski Bradley bili podignuti na viši standard, čime bi se produžila njegova operativna uporaba. Đuro Đaković specijalna vozila kroz program modernizacije postaje regionalni centar za vozila Bradley, te otvara vrata za buduće programe modernizacije kako hrvatskih, tako i Bradleya partnerskih zemalja. U komentarima napišite svoje mišljenje na ovu, prijedloge za nove teme vidimo se u nekim od sljedećih videa. Ako još niste, pogledajte moja ostala videa. Hvala vam na gledanju.